U svakom slučaju, kako piše ovdje, svakom od nas pripada sreća i zdravlje. Međutim, danas je većina sreće i većina zdravlja povezana upravo sa novcem, koliko ga imamo, odnosno puno češće koliko ga nemamo. Ovaj ovdje proizvod nudi stvarno jedno izvanredno rješenje i za ljude sa zdravstvenim poteškoćama i problemima, i za ljude, neću reći sa financijskim poteškoćama, nego za ljude koji bi možda u svom životu htjeli nešto više financijski napraviti. Rekao sam vam da je ova industrija prošla svoje generacije, odnosno da je sa svakom generacijom unapređena. Ljekovita bilja, tablete i kapsule, ulja i na kraju sokovi, odnosno super sokovi. S obzirom da se ovo već dogodilo, to danas pripada prošlosti, odnosno povijesti. Kod povijesti je meni super što povijest nikad ne laže, povijest govori kroz činjenice. A činjenice za svaku od ovu generaciju su sljedeće. Kada se koja pojavila na svjetskom tržištu, redovito je napravila sljedeće stvari. Prvo, to su normalno milijarde prometa na svjetskom tržištu. Drugo, pomogla je milionima ljudi. I treće, svakako, stvorila je stotine i tisuće milijunaša kroz svoje multilevel marketing sisteme. Ako se povijest ponavlja, a ponavlja se, što mislite što će biti sa petim proizvodom? Pa mislim da će se dogoditi upravo to. Milijarde prometa na tržištu, milioni zdravijih, boljih, zadovoljnijih ljudi i na kraju tisuće novih milijunaša kroz multilevel marketing sistem. Što je to multilevel marketing? Meni osobno je to bila vrlo jedna teška riječ. Ovo je moj drugi mrežni marketing i zadnji. U svoj prvi sam uvučen doslovce preko volje. Zašto? Zato sam čuo da je mrežni marketing piramida, na piramidi čuči vrag i ih iskorištava sve ove koji su ispod njega. Evo, tako je to moji prijatelji govorili i sve. A da, tako nekako. Međutim, kada sam učio svoj prvi mrežni marketing, u mjesec dana sam probio 3 nivoa. Zaradio sam jako puno novaca i nikoga nisam prevario, dapače pomogao sam puno ljudi. Mrežni marketing je sve samo ne piramida. Piramida je svako privatno poduzeće. Da li će jedna blagajnica koja je na dnu ikad doći u vrh u upravu? Jako teško. Ovdje je sve otvoreno. Inače, mrežni marketing je jedan prekrasan posao, ali nije lagan posao, tako da se ne zavaravate. Jedna stvar o mrežnom marketingu, ne znam jel znate za Donalda Trumpa. Bio na nekakva talk show, pa su ga pitali, Donald, da si potpuno anoniman, bez novaca i da si prvi put došao u nekakav grad u kojem nikad nisi bio. Što bi napravio da se obogatiš? On je rekao, pa vrlo jednostavno. Raspitao bi se gdje ima kakav dobar mrežni marketing. Eto, toliko o mrežnom marketingu. Inače, samo ću vam reći, ovo je isto svjetska statistika, da je u 2011. Ova industrija vrijedila 117 milijardi dolara. To je jedna od respektabilnijih industrija u svijetu. A sada ću vam reći još nešto. Ovo je industrija mrežnog marketinga, ali je i industrija zdravlja i wellnessa. 2008. godine, kad je nastupila ova velika kriza iz koje se ostatak svijeta polako čupa, sve industrije su se urušile. I automobili, i građevina, i nekretnine. Sve. Samo jedna industrija bilježi strelovit rast. To je industrija wellnessa i zdravlja. Ona nikad neće propasti. Eto, sad kad smo malo maknuli tu famu sa mrežnog marketinga, možemo dalje. Promatrali smo, ovo je isto statistika, nastala na promatranju uspješnih firmi u mrežnom marketingu. Svaka od njih je imala svoje 3 faze. Prvo je faza starta. To je ona najteža faza i to je faza u kojoj kompanija doslovce kreće iz nule.
Faza starta otprilike traje do nekakvih $5 milijuna godišnjeg prometa. Nakon tih 5 milijuna, doslovce ostali ljudi su svjesni te kompanije. Znaju da to postoji, znaju da im je počelo ići dobro i žele se priključiti. Nakon toga slijedi faza naleta, odnosno ubrzanog rasta. Zato se ljudi žele čim prije priključiti. I nakon toga, nakon jedno 15 godina, dolazi faza stabilizacije. U tom trenutku kompanija je gigant, nema više nekakvog strelovitog uspona, ali se bilježi jedan konstantni, polagani rast. Ako ćemo pričati o svim onim super bogatim ljudima koji su napravili posao u mrežnom marketingu, onda ih isto tako možemo podijeliti na ove 3 faze. 70% ih se uključilo u prvoj fazi starta. 20% ljudi ih se uključilo u fazi naleta. Svega 10% ljudi ih se uključilo u fazi stabilizacije. Zašto se 70% ovih ljudi ovdje uspjelo tako obogatiti u tako velikom postotku? Pa upravo zato jer su došli prije naleta. Onda ih taj nalet vuče kao jedan zamašnjak, ubrzava njihov rast. Normalno, posao možete napraviti u bilo kojoj fazi. Naš vlasnik Byron Belka, on se uključio u kompaniju koja je bila 25 godina stara i nakon 18 mjeseci dosegao top nivo. Znači, možete uspjeti bilo gdje. Međutim, zdrava pamet nalaže da bi to najbolje bilo napraviti negdje ovdje, u fazi starta. Inače, kad smo krenuli sa predavanjima, strelica je bila negdje tu. Možete primijetiti da sam je lagano pomaknuo, jer u ovom trenutku kompanija je na nekakvih $3,6 milijuna i ja računam da ćemo za jedno godinu dana izaći iz faze starta i krenuti u fazu naleta. Inače, priča sa mrežnim marketingom izgleda ovako. Kompanija se osnuje u SAD-u, nakon nekakvih 5 do 7 godina dosegne jednu kritičnu točku i jedan krak ide prema Aziji, drugi ide prema Njemačkoj i Ujedinjenom Kraljevstvu, normalno našim najjačim europskim tržištima. Nakon 15-20 godina od osnutka dolazi među manje zemlje. Srbija, Bosna, Hrvatska, Crna Gora, Slovenija i tako dalje i tako dalje. Mi u principu možemo napraviti samo nešto na lokalnoj razini. Ovdje, s obzirom da je direktor za Europu cijeli život radi u Budimpešti i vlasnik je većinu svog života proveo u Budimpešti radeći, kada su otvorili europsko tržište, rekli su krećemo drugčije. Krećemo iz jugoistočne Europe. U ovom trenutku tržišta u Europi su sljedeća: Mađarska, Rumunjska, Srbija, odnedavno otvorena Ukrajina. Hrvatska i Ujedinjeno Kraljevstvo su u fazi pred otvaranja. Postoji nekakva skupina distributera oko Beča i nekakva skupina oko Berlina. Sva siva područja koja vidite na mapi ima valjda od 0 do 5 distributera. Inače, tržište Sjeverne Amerike se otvorilo tek prije 4 mjeseca. I makar su oni to sve tako zacrvenili, pouzdano znam da funkcioniraju možda u nekakvim manjim skupinama u 5 saveznih država. Ja imam sreću, rekao sam da je ovo moj drugi mrežni marketing i pogodio sam ovakav. Poznajem ljude koji se cijeli život bave mrežnim marketingom i nikad nisu dobili ovakvu priliku. Zato evo reći ću vam, evo onako iskreno, to nije dio prezentacije, to je moje razmišljanje. Ako želite proizvod koji će činiti dobro vašem zdravlju i vašem tijelu, imate Soul. Ako imate sklonosti ka mrežnom marketingu ili mislite da ste sposobni baviti se ovim poslom, onda radite ovaj mrežni marketing. Jer ovakvu priliku teško da ćemo opet dobiti. Eto. Kako postati suradnik? Da bi postali suradnik, morate kupiti nešto što se zove distributerski paket. Ne plaćate nikakvu članarinu, niti upisninu. Kupujete robu.
Ukoliko ste kupili jednu kutiju, ona sad dostavom na kućnu adresu košta 975 kuna. Ovo ovdje je najjeftiniji, ali ne i najpovoljniji distributerski paket. Zašto? Gledajte ovo. 4 kutije, ovo je inače najčešći paket u Hrvatskoj, 4 kutije, cijena po kutiji sa dostavom na kućnu adresu jest 525 kuna. Zašto preporučam ovo? Kupili ste jednu kutiju, platili je 975 kuna, malo ste popili sami, malo ste podijelili kakav uzorak i vi ste kompletno bez robe. Ovdje malo ste probali sami, možete malo i podijeliti i ako vam se tako poklopi možete kutiju 2, 3 i prodati. Vrlo jednostavno. Inače, samo da vam pokažem odnos, ima recimo i paket od 18 kutija, cijena po kutiji je 420 kuna. Veći paket, jednako više robe po jeftinijoj cijeni. Vrlo jednostavna i poštena matematika. Kada ste postali suradnik, morate, da bi mjesečno vukli maksimalno bodova i maksimalno novca iz cijeloga sistema, biti mjesečno aktivni sa jednom kutijom. Kada naručite jednu kutiju, cijena je 630 kuna sa dostavom na kućnu adresu. Inače, znao sam čuti kad bi došli do ovog dijela prevara, obaveza, to nije tako bajno i tako dalje i tako dalje. Odmah da razbijemo cijelu priču. Ako se ne mislite baviti ovim poslom ozbiljno, onda je jedna kutija previše. Slažem se. Ukoliko se mislite baviti ozbiljno, onda je jedna kutija premalo. A sad ću vam reći zašto. Smatram da bi svaki distributer u usporedbi sa svojim mogućnostima treba tu i tamo popiti koji napitak. Čisto da znam normalno o čemu priča. Nešto ćete možda malo i poprodat, a i kad dođete na nekakav sastanak, tu i tamo morate dati kakav uzorak. Jedna kutija vrlo brzo otiđe. Ljudi koji dijele više uzoraka, piju i sami, imaju i sljedeće dvije opcije. Prva je kupovina 6 kutija, idućih 3 mjeseca ne morate kupiti niti jednu kutiju, a cijena po kutiji je 500 kuna. I na kraju, paket od 12 kutija, idućih 6 mjeseci ne morate kupiti ni jednu kutiju, cijena po kutiji je 460 kuna. Opet jedan pošteni odnos, veći paket, niža cijena kutije i duže mjeseci ne morate kupiti niti jednu kutiju. Ok. U cijelom sistemu postoji 8 vrsta isplata, pa idemo lagano krenuti. Prva je online prodaja konzumentima. Normalno, ako imate puno kutija, imate nekoga ko želi kupiti od vas, pa normalno da ćete mu prodati uz nekakvu razliku u cijeni. Ali postavite to ovako. Našli ste kupca koji kaže, ne želim imati veze sa poslom, želim sam sebi naručivati kutije kao kupac. U redu, upisujete ga u sistem kupaca, on sam sebi određuje koliko će kutija kupiti. Kada kupi jednu kutiju, ona košta 630 kuna sa dostavom na kućnu adresu. Skladište ju pakira, šalje poštom i dostavlja, vi nemate nikakvu brigu sa tim kupcem. Kada je potvrdio kupnju, vi dobivate svoju proviziju od $20 na svoj račun. Vrlo jednostavno. Sada, u Hrvatskoj ima nešto malo preko 200 distributera. To je izuzetno mala brojka i zato je rad sa distributerima jako interesantan. Za svako osobno uključenje se dobiva 100 ili $30, ovisno o paketu s kojim smo upisali distributera. Što to znači? Ovi veći paketi nose 300 bodova. Kada ste upisali čovjeka sa paketom od 300 bodova, za njega dobivate $100 na svoj račun. Imate distributera koji se recimo želi upisati sa 4 kutije. To je paket od 100 bodova. Kada upišete čovjeka sa tim paketom, on dobiva $30 na svoj račun. Za ovaj konkretan primjer, $130. Ovako izgleda situacija kod nekih ljudi u Zagrebu, pa evo već lagano u Rijeci i Istri. Nekoliko ljudi sa paketom od 100 bodova, nekoliko sa paketom od 300, to nije ništa nerealno, i za ovaj konkretan slučaj $360.
Hoću vam pokazati da već na direktnom upisu distributera možete pokriti svoj paket. Sada meni je jedan jako dragi bonus. First order bonus match. Ovo ovdje ste vi. Ovo ovdje je vaš direktno upisani distributer. Za njega ste dobili sve one bonuse. Sada, kada vaš direktni distributer upiše svog distributera, on dobiva onih 100 ili $30, ovisno o paketu s kojim ga upisao. Međutim, i mi još dobivamo nekakav novac. Ukoliko je upisan sa paketom od 100 bodova, nama ide $10. Ukoliko je upisan sa paketom od 300 bodova, nama ide $30. Matematika je za sada simpatična, međutim još simpatičnija postaje, ako recimo uzmemo konkretan primjer koji imamo tu u Zagrebu, gospođa Višnja koja je naš lider, upisala je direktno gospodina Dragu koji je naš najjači distributer. Čovjek je upisao skoro 50 ljudi osobno. Sad ovu brojku od 10 i 30 pomnožite puta 50. Tu je već matematika puno interesantnija. Ovako, radni konj cijeloga sistema, ono što nosi većinu isplata, je hibridni sistem. Većina ljudi je upoznata sa unilevel sistemom, odnosno vi svoje distributere vežete direktno na sebe. Međutim, što se događa? Oni makar jesu povezani sa vama, nisu povezani međusobno. Mi pomažemo ovome, a ne pomažemo ostalima. Makar su tim, nisu tim, svako se za sebe bori. Mi imamo nešto što se zove binarni, odnosno sistem od dvije noge. Ukoliko ljude slažemo prema dolje, pogledajte što se događa. Kada upišemo ovoga posljednjega, od njega novac dobiva i ovaj iznad njega, i ovaj, i ovaj, i ovaj, i vi, i ovaj iznad vas, i tako dalje. Kakva korist ovom trenutno posljednjem dole na dnu? Upisujete novog distributera. Možete ga smjestiti ili na ovu stranu, ili na ovu. Ne možete više otvarati treću nogu. Ako smo ga smjestili ovdje, od njega već bodove dobiva i ovaj koji je bio u onom trenutku posljednji, i ovaj, i ovaj, i ovaj, i tako cijela struktura prema gore. Sve što se dogodi ispod vas, vi profitirate. Sve što vi napravite, ovi ispod vas profitiraju. Za manje posla, više efekta. To je ta ljepota binarnog sustava. Kako to izgleda na konkretnom primjeru? Imamo svoje dvije noge. Imamo slabiju koja nosi nekakvih 12.000 bodova i jaču koja nosi 23.000 bodova. Svakog tjedna se isplaćuje po 10% za slabije noge. Oduzimamo 12.000 bodova, ovdje je ostalo 0, a ovdje oduzimamo isto 12.000 bodova, ostaje 11.000 bodova. 10% od 12.000, $1.200. Vrlo jednostavna matematika. Inače, ako se ovo ne dogodi prvi tjedan, nemojte mi pasti u depresiju, treba se za ovo malo potruditi. Znači, nije samo tako. Ono što se meni jako sviđa jest ovo ovdje. Ovih 11.000 bodova na kraju obračunskog razdoblja koje se ne iskoriste, većina kompanija ima jednu nezgodnu naviku spremiti sebi u džep. Makar ste vi i vaš tim te bodove zaradili i napravili. Ovdje, dok god ste mjesečno aktivni, objasnio sam vam što to znači, bodovi se prenose u beskonačnost. Inače, ja sam radio u sistemu u kojem su se gubili bodovi, napravim 30.000 bodova, a budem isplaćen po 10. Ostali bodovi u vjetar. To vas meće u stanje jedne paranoje, nervoze i stalno nekakvog osjećaja žurbe. Ovdje nema. Ovdje sve radite polako i umjereno. Fali ovdje, ok, radit ćemo ovdje. Fali tamo, radit ćemo tamo. Bodovi ne propadaju. Evo ga ovako. Ovo je jedna tablica koju sam složio. Pokazuje stvarno pravu snagu binarnog tima. Zamišljeno je ovako. Ovaj mjesec sam pronašao svoja 2 distributera. I kao dobar mentor pomogao im da svaki od njih pronađe svoja 2 distributera. Radimo upis sa paketom od 100 bodova. Nisam htio metati pakete od 300 boda, niti sam htio 5 puta 5 ili nekakve nerealne računice. Znači 2 puta po 2 mjesečno i paket od 100 bodova.
Pričamo o zaradi iz binarnog sistema. Prvi mjesec nas je 6, to je ukupno $30. Simpatično svima za kavicu. Drugi mjesec nas je duplo više, po binarnom sistemu $60. I godina lagano ide, mi šibamo prema 5. mjesecu 2015. Nakon godinu dana, ako nastavimo sa ovim ritmom, ovo je ukupna zarada samo po binarnom sistemu. S ponosom mogu reći da neki ljudi ovdje u Hrvatskoj već lagano su krenuli tim putem. Ono što vas opet moram zamoliti, ako se ovo ne dogodi prvi tjedan, nemojte pasti u depresiju i do ovoga treba doći. Meni je trebalo valjda pola godine, ali jednostavno ako se kvalitetno i dobro radi, u jednom trenutku se pokrene. Ok, zašto REN? Pa prije svega imamo jedan malen početni ulog. Pokazali smo paket za 975 kuna. Roba koja se lako prodaje, stvarno, dajte kupcu, neka proba. Ako ima nekakav problem, onaj dio bolesniji ljudi će prije primijetiti učinak. On će doći po još robe. Što platiš, što i dobiješ. Ovaj mrežni marketing mi se sviđa iz jednog razloga. Kupio sam veći paket, dobio sam više robe i nižu cijenu. Mene zovu, veli mi da idemo dati 1000 eura, kupit ćemo nekakvu šumu u Brazilu, za 10 mjeseci imamo 10.000 eura. Pa to su bedastoće. Pa nekakve fiktivne burze ovoga i onoga, sve to nešto u zraku, a sve nosi veliki novac. Takve stvari ja ne pušim. Ovo mi se sviđa. Novac, roba. Pa da ništa ne napravim, imam proizvod koji je 100% provjeren i dobar. Jedan jedinstveni proizvod. Rekao sam, ne postoji kompanija, ne postoji nešto što ima to sve u jednom proizvodu. Ponavljam, za kupca puno jeftinija cijena. Vidite, to je 630 kuna za mjesečnu dozu. Kupite to u bilo kojem drugom programu, ispod 4-4,5 tisuće kuna nećete proći, to je sigurno. U distributerskom paketu nema proizvoda koji se slabije prodaju. I ovdje kompanije vole napraviti što? Daju vam jedan mali dio proizvoda kojeg trebate, a ostalo vam uguraju sve nekakve skupe stvari koje se jako loše prodaju. I na kraju ne gube se bodovi niti pozicija. Za osobu koja je probala sisteme u kojima se gube bodovi, ovo je vrlo, vrlo velika stvar. Eto, ajmo dalje. Rekao sam 8 načina zarade, pa moramo to ispoštovati. Generation Match bonus. Kada dosegnete brončani nivo, počinjete dobivati 5 do 17% od svojih direktno upisanih suradnika. To nije novac koji će se njima oduzeti, nego je novac koji će vama kompanija dodati. Za ljude koji imaju velike timove, koji ispravno rade i brinu se oko svoje mreže distributera, ovo ovdje je označeno kao najveća zarada. Builder bonus pool. Svakog mjeseca se 3% od bruto prihoda tvrtke na svjetskom tržištu izbacuje među 6 najnižih nivoa. To je jednostavno jedan novac za koji niste direktno, možda toliko, ajmo pod navodnicima reći, krivi, kompanija ga meće među nas, čisto da nas još malo bolje potakne na početku sa nekakvim novcem, sa nekakvom zaradom. Lifestyle bonus. Ovo je pak za 3 najveća nivoa. Koje kakve kompanije nude nekakve programe, auta, ovoga ili onoga. I onda što se događa? Kompanija vam plaća leasing, a vi u jednom mjesecu ne potvrdite svoj nivo. Auto vam normalno ostaje, ali leasing plaćate sami. Ovdje, da bi se izbjegle takve zavrzlame, oni vam jednostavno daju $200 do $500 mjesečno, pa vi sa tim novcem učinite što god želite. Hoće to biti putovanja, auti, brod, sami sebi odaberite. I na kraju tu su putovanja. Putovanja isto koštaju pa se smatraju jednim načinom zarade. U ovom trenutku aktivna su 2 putovanja. Prvo je 11. mjesec krstarenje po Sredozemlju, a drugo je 5 dana svjetske konferencije u Salt Lake Cityu, gdje ćete imati stvarno bogatstvo sadržaja, bit će svi ljudi iz cijeloga svijeta, uglavnom bit će jedna odlična konferencija. Što treba napraviti da bi se ovako nešto postiglo?
Pa u principu ništa. Radite posao koji ste do sada radili, brinite se oko svojih distributera, brinite se oko svojih kupaca. I svako malo se uključi jedan softverski sistem i on vam zbraja dodatno bodove za ovo ovdje. Plus svi ostali načini zarade. Evo, prije nego vam se zahvalim na vašoj pozornosti,